tako mlada, tako usamljena. Dajde, mala, dvije imate. Moram im ponovo cvinjak jedan. Evo pinjak, evo imate. Ti si jedina žena u životu mom. Ti si jedina žena mog života. Bez tebe mi je sve u životu besmisleno. Bez tebe mi je sve u životu besmisleno. Vidje li snage? Nema zvijezde na nebu, a da ja zbog tebe svojim rukama... Miljenko, majke ti! Kako izgleda žena što je naručila ćevape? Kako izgleda žena koja je naručila ćevape? Nisam je vidjela. Nije je vidjela. A ko je vidio? A ko je vidio? Momci, momci koji su istovarivali krompir. Momci koji su istovarivali krompir. Gdje su momci? Gdje su momci? Stani. Stani. Stao sam. Gdje su momci? Gdje su momci? Stani! Stani! Stani, manjina, majke je ti, pričam sa Srebrom. Srebro, gdje su momci? Uhapsio ih Meinhof. Krv ti Isuso. Miljenko!